Pozdrav svima i dobrodošli na još jednu konferenciju za novinare nogometnog kluba Osijek, našeg trenera Nenada Bjelice. Uz njega imamo i igrača koji je upravo produžio vjernost bijeloplavima, Daniel Lončar, do 2026. Nama uvijek posebno drago kada je igrač iz škole nogometa bijeloplavih u toj situaciji. Mislim da je drago i navijačima i svim simpatizerima bijeloplavih upravo zbog toga. Uvodno riječ prepuštam Nenadu. Hvala Mihalje, pozdrav svima. Pa evo, kako je Miha rekao, jedna dobra, lijepa vijest je da smo produžili Danielov ugovor do 2026. godine. On je igrač koji je svojim igrama to apsolutno opravdao. Domaći je dečko, lider slačionice, nametnio se sa svojim igrama, sa svojim ponašanjem na terenu i izvan terena. Tako da je apsolutno zaslužio poboljšanje i produženje svoga ugovora. Nije to jedina dobra vijest. U ovome tjednu isto tako dobili smo i dva nova člana naše NK Osijek familije. Naime, supruge od Ramona Mjereza rodila kćerkicu, a Damjana Bohara sina jučer i danas. Tako da imamo i kao što sam rekao, dva nova člana. Jako se radujemo tome, sve je dobro prošlo, majke su dobro, djeca su dobro, tako da čestitke i s moje strane u ime kluba našim igračima. Isto tako, dobra vijest da je Vedran Jugović već onako debelo u kvalitetnom treningu. Ante Erceg i onako već dosta dugo, iako njemu treba još malo vremena, ali vjerujemo Jugović eventualno za sljedeću utakmicu bi mogao konkurirati za momčad. Isto tako Darko Nejašmić je počeo sa laganim trčanjem, ide onako oporavak u dobrom smjeru, vjerujemo da će i on ubrzo biti na raspolaganju. Svi ostali su trenirali, Ramon je imao problema tih zbog potresa mozga, tako da teško vjerovao da će biti na dispoziciji za nedjelju, ali sa povratkom Antonija Mancija imamo još jednu alternativu više u napadu. On je u dobrom stanju i vjerujemo da će nam sigurno u predstojećim utakmicama biti od pomoći. Svi ostali su kvalitetno trenirali, imamo dobru atmosferu unutar momčadi i stvarno dečki su ovaj tjedan radili jako kvalitetno. Svi znate da je ovo preskonferencija uoči derbija u HNL-u koji nam slijedi u nedjelju s početkom u 17.30. Naš je Osijek domaćin Rijeci u borbi za prvenstvene bodove. Idemo, kolege, na pitanja. Dario Andraković, STV. Znamo, reći ćete, svaka utakmica je sljedeća najvažnija, ali koliko je zapravo važna s obzirom da je derbi, stanje na ljestvici i zbog atmosfere i svega, da se protiv jače ekipe pokaže možda i najbolji nogomet do sada i ostvari 3 boda? Dobro, mi smo u ovoj sezoni protiv Rijeke onako dobrom svjetlu se pokazali. Vjerujemo da će tako biti u nedjelju. Nema razloga za to. Imamo kvalitetnu momčad na raspolaganju. Siguran sam da će svaki pojedinac dati svoj maksimum i da ćemo naravno doći do 3 boda koja bi bila vrlo važna, ali još ispred nas bi bilo jako puno važnijih utakmica, tako da davati prioritet ovoj ili onoj utakmici mislim da u ovom trenutku ne bi bilo ispravno. Fokusiramo se i koncentriramo se na prvu sljedeću, to je sad Rijeka. Protivnik, kvalitetan protivnik koji je tu s nama u borbi za najviše pozicije i kažem, vjerujem da ćemo unatoč tome što se radi o jednoj vrlo kvalitetnoj momčadi sa vrlo kvalitetnim trenerom, da ćemo biti u nedjelju bolji od njih. Možemo dalje. Nikola Patković, Jutarnji list. Kako je bila atmosfera na treningu s obzirom na ova događanja koja su bila? Vidim da je primirena situacija što tiče nekih odnosa sa navijačima i tako dalje. Ili to ostalo nekako fraga na navijačima? Ma nismo o tome uopće pričali, fokusirali smo se samo na rad od utorka. Pa nemamo mi nikakav problem sa našim navijačima. Mi smo s našim navijačima u dobroj sinergiji. Ja mislim da najveće poštovanje koje pokazuju ovi igrači prema svojim igračima, to je ponašanje na terenu i izvan terena. Znači, mi u ovih godinu i pol dana od kad sam ja tu nismo imali ni najmanje incidence igračima izvan terena, a na terenu rezultati koji postižemo
ja mislim da su stvarno na onako rekordnom nivou ostvarenih rezultata u Osijekovoj povijesti. Sada će biti uvijek nezadovoljnih navijača, ja to razumijem, to je normalno i to je svačije pravo, ali velika većina navijača je uz momčad u svim trenucima i ja se samo nadam da će tako biti u nedjeljnoj utakmici i da ćemo na kraju utakmice zajedno slaviti. Pa nemamo mi nikakvih problema s navijačima. Na utakmici smo se možda malo loše osjećali pa su nas neke stvari više dirnule, ali mislim da samo možemo ići dalje zajedno i da su nam navijači jako potrebni i ovim putem je želim pozvati da dođu u nedjelju u što većem broju i da nas podrže, jer mislim da za dalje da moramo samo ići zajedno. Apsolutno, možemo dalje s pitanjima. Produženja ugovora, malo da kažem dvije, tri riječi, i koliko će vam motiv biti ovo što su radili u Rijeci SS kad je odgođena ona utakmica, kad su nazvali momča Osijeka klaunovima, šefa su nazvali lašcem, hoće li vam to biti dodatni motiv? Što se tiče ugovora, pa ne znam kojim bi riječima opisao svoju sreću i zadovoljstvo, jer tu sam od malih nogu i naravno da je ovo za mene veliki korak u mojoj karijeri. Zahvalan sam šefu, stožeru i klubu na toj mogućnosti, a ja mogu samo obećati da ću nastaviti raditi kao što sam radio do sada i da ću biti još bolji igrač. A što se tiče tih stvari, iskreno mi se ne zamaramo tim stvarima i mi nismo o tome ni puno pričali, jer mi želimo takve stvari pokazivati samo na terenu, znači borbom, radom i pobjedama, a to što ostali klubovi rade van terena, to nas ne zanima. Možemo dalje. Dario? Dario, koliko će biti želje koncentracije za utakmicu u nedjelju, imaju opasan napad i Drmića, Murića i ostalo, znamo neke greške su se dogodile protiv Belupa i Dragovoljca, sigurno očekujete da ćete odigrati jednu vrhunsku utakmicu u zadnjoj liniji. Pa, što je šef rekao, ove dvije utakmice prethodno što smo igrali s Rijekom smo odradili vrlo dobro i znamo njihove prednosti, znamo njihove mane. Maksimalno se pripremamo za tu utakmicu i mislim da nema uopće razloga da budemo skeptični i da ćemo tu utakmicu odraditi na visokom nivou. Nikola? Možda za trenera pitanje, na ovo. Dogodile su se nekako, ajmo reći, netipične greške te prve utakmice, posebno kod kapetana, kako nismo navikli na to, ali svi imaju pravo naravno na nekakav lošiji dan. Obrana je bila do sada najjači dio momča, jeste li ovaj tjedan možda malo više poradili na to nekoj psihološkoj strani, pretpostavljam da je više problem u tome nego li onaj nekakav taktički igrački dio, s obzirom ko što je kolega već naveo da Rijeka ima doista ubojice dečke gore u napadu Murića i ovog koje čine, ne želim izgovoriti. Da, pa najveću podršku im pokazujemo svakodnevno u komunikaciji. Mi vjerujemo u naše igrače. Ja sam jako sretan da ja u stoperskim pozicijama imam igrače kao što su Mile, kao što su Lonka, Čeberko i Bralić u ovom trenutku. To su sve visoko kvalitetni igrači kojima se naravno događaju i poneka pogreškica. Ok, iako su to bile individualne greške u dvije situacije našeg kapetana, da to njega neće to njega ništa poremetiti, jer mi apsolutno vjerujemo u njega, apsolutno ima našu podršku, to mu iskazujemo. Možda je u nekoj malo lošijoj fazi bio, ali znamo mi šta imamo u Miletu i znamo mi kad Mile igra sa tri blokade, pa to niko ne zna osim nas trenera, pa kad igra nesprema nakon korone, pa kad igra pod temperaturama, i onda naravno da prema takvom igraču morate mu dati podršku u ovakvim trenucima koji za njega su možda malo komplicirani. Ali mi kao momčad se moramo defanzivno digniti. Kao momčad nismo u ove dvije utakmice radili onako kako smo radili u pripremama i protivnicima smo previše dozvolili. Ali ne, kažem, ne samo dva stopera, ne samo zadnja linija, četiri igrača, nego cijela momčad. I vjerujem da ćemo biti na boljem nivou već u nedjelju. Nikola, ako imaš još pitanje. Samo to ste spomenuli tu defensivnu igru, vjerojatno puno znači izostanak Darka Nejašmića, koji je, ajmo reći, bio taj
jedan od glavnih igrača u toj defenzivi. Koliko ste dobili sa ovim Španjolcem, koliko se na njega može računati već sada ozbiljno i u kakvom je stanju Mijo Cakoš nakon, evo sad već tri tjedna priprema s vama, imali šanse da vam možda startati? Dobro, za nas je prva opcija u toj poziciji u ovom trenutku Mihael Žaper. On je igrao to godinama i mislim da to dobro igra i da je u ove dvije utakmice bio možda protiv Dragovoljca bolje nego protiv Belupa, ali i cjelokupna momčad je bila protiv Dragovoljca bolja nego protiv Belupa. Tako da teško je analizirati jednog igrača. Što se tiče Diego Barija, on je došao prije 10 dana, malo impresioniran sa svim oko nas i dolazi iz jednog drugačijeg ritma treninga i života i sigurno da će mu trebati malo više vremena se prilagodi na grad, jezik, ligu i imat ćemo strpljenja sa njim, ali jedan dečko koji može igrati i u poziciji zadnjeg veznog i u osmice, a isto tako u centrali ako igramo sa tri stopera. Tako da bit ćemo sa njim strpljivi. Što se tiče Mio se kroz već 3-4 tjedna treninga fizički digao. Dali smo nešto minuta u ove dvije utakmice. U srijedu je igrao protiv Belišća 60 minuta i sigurno da je ozbiljna opcija za nedjeljnu utakmicu. Dario? Činjenica se da je Filić najbolji igrač pokazao na desnom krilu, hoće li se on vratiti na krilnu poziciju ili to ovisi možda o napadu koji ćete izvesti, jer sad i Fuča konkurira možda i za krilo i za broj 9 ili jeste tu već odlučili nešto? Pa dobro, mi imamo puno igrača u momčadi koji se mogu adaptirati na razne pozicije. Fuča, kao što ste rekli, u napadu na ljevom krilu, isto tako Hiroš u sredini na krilu, Fiolić u sredini na krilu. Tako da vidjet ćemo na šta ćemo se odlučiti, ali u bilo kojoj poziciji Ivan je odigrao stvarno jako dobrih utakmica, bio opasan, u pripremama smo se ga više koristili u sredini terena, na poziciji poludesno osmice, gdje će nastupiti u nedjelju, može biti opcija i za krilo, naravno. Ima li još pitanja ili za Nenada ili za Danila? Ramon je jučer odradio trening, međutim bez da je uopće išao na centaršut i udarao loptu glavom. Mi znamo da je to njegov forte, tako da teško mi je zamisliti da do nedjelje može biti teški je to potres mozga bio i bez obzira na to što sudačka komisija to minimizira u stilu, vjerojatno to ne bi bila siva zona da ga je, ne znam, da ga je ostavio bez svijesti, onda bi to ne bi bila siva zona, ovako je za njih to bila siva zona, pa misle da VAR tu nije trebao reagirati, što je za mene stvarno jedno smiješno objašnjenje, ali dobro, to je njihovo pravo, ali naše pravo da kažemo da jedan dečko koji 4 dana se ne sjeća ničega i koji je poslije utakmice nije znao koji je rezultat, znači da je dobio opasan udarac u glavu nogom. A oni to interpretiraju kao da se na snimci ne vidi koliko je jako dobio udarac. Znači treba je ostati bez svijesti, da ga iznese hitna pomoć i onda bi to bilo onako njima sve jasno. Ali dobro, navikli smo već na ta čudna i smiješna objašnjenja i bit će njih još, vjerujem. Mi ćemo se potruditi na terenu da damo svoj maksimum i nadamo se skorim igrama opet Ramona. Nikola? Već ste masu puta ponovili da vi nemate, da vi ništa ne morate, da nemate nekakve interakcije i tako dalje, ali svi znamo da isto tako želite postati dugo u toj borbi za vrh. Koliko je zapravo interaktivno pobijediti u nedjelju? Pa imperativ je u svakoj utakmici. Nama, mi sebi sami si pravimo imperativ da pobjedimo svaku utakmicu. Vidim da to rade i druge momčadi, to radi i Dinamo. Želi sve pobijediti do kraja, želi Hajduk sve pobijediti do kraja. Rijeka ima slične ambicije, tako da to su 4 momčadi koje su jake, koje su dobre, koje su se dobro pojačale, koje su kvalitetne i mi sami sebi taj pravimo imperativ, ali isti imperativ protiv Rijeke sad u nedjelju i sljedeću utakmicu protiv Istre, onda poslije Dinama uvijek će biti taj imperativ. Tako da imamo dobru ekipu, vjerujemo u našu ekipu, dobro smo se spremili. Ja čak mislim da i u ove predvije utakmice možda nismo ni izgledali onako perfektno iz razloga što smo u pripremama stvarno naporno radili.
Sad već dolazi igrači onako malo više i do svježine i puno bolje izgledaju. Nadam se da će se to sve skupa pokazati i u nedjelju na utakmici. Ali ekipa želi, naravno da želimo uspjeh, želimo doći do neke titule, ali nemamo imperativ niti od klubskog rukovodstva ili sponzora, od nikoga, da mi to moramo osvojiti ili nešto osvojiti. Ali mi to želimo u svakom slučaju, a želja je volja najveća snaga koja pokreće čovjeka. Tako da imamo je dovoljno. Darijan Draković. Još pitanje samo za prijelazni rok, spominje se povratka Grgića, ali hoćete li s tim desnim metom zaključiti prijelazni rok za ovu zimu i koliko se s tim zadovoljen? Pa zadovoljan sam, mislim da smo se ojačali u svim pozicijama, u biti osim Pere Bočkaja, svi ostali igrači koji su otišli nisu bili standardni igrači prve 11-torice, a dobili smo nekolicinu igrača i u Leovcu, na ljevom boku ozbiljnog igrača, prekaljenog u HNL-u, isto tako u Fučku smo dobili jednu alternativu i u napadu i na krilu, da ne govorimo mi i Caktašu, Petković već ima svog iskustva, nadamo se da će i Barri brzo doći na nivo da nam može pomoć, tako da možemo biti zadovoljni. Mislim čak i u Antoniju Manceu dobijamo jedan tip napadača koji je malo drugačiji od Mirlinda Dakua, jer smo nešto slično kao Daku je Topčagić i Mjereza. Ovako dobijamo jednog igrača koji je više onako kontraški napadač i koji ima brzinu, koji ima snagu, koji ima moć. Tako da i zbog toga smo ih jednostavno, njih dvojicu zamijenili, da dobijemo više alternative u našoj igri i mogu reći da sam zadovoljan. Razmišljamo o tome da vratimo Grgića, vidjet ćemo poslije nedjelje da li ćemo to uspjeti realizirati do utorka, a time bi bio gotov prelazni rok. Ja ću dodati samo što se tiče ovih nekih tehničkih stvari koje uvijek želimo naglasiti, jer nažalost te okolnosti u kojima se živi općenito pa i igra nogomet su specifične. Blagajna Zapad je otvorena danas do 18 sati, isto tako i sutra u nedjelju od 14 sati, znači govorimo o ovoj novoj blagajni između stadiona i dvorane. Testiranja ponovno na dva mjesta, ustanova dr. Špiranović u subotu od 8 do 12, u nedjelju od 16 sati, pa naravno do početka utakmice po cijeni od 50 kuna i ponovno na stadionu na sjeverozapadu kod ulaza G5, znači Atletski klub Slavonija Žito u organizaciji medicinskog centra Mursa od 15 sati i 30 minuta, cijena je 60 kuna. Eto, mislim da će svi koji su uistinu zainteresirani doći na utakmicu i imati mogućnost sve to skupa odraditi i danas ili sutra ili evo ako ne mogu prije nedjelje, da nitko neće moći reći da nije stigao. Samo je dobra volja i naravno ova naša navijačka pripadnost bitna da bi se sve odradilo na vrijeme. Sad ćemo mi ovaj svečani dio što se tiče produženja Lonkina ugovora odraditi i na taj način završiti ovu konferenciju za novinare.